Srdačan pozdrav i dobar dan, dragi gledatelji Mreže TV, pratite emisiju Dišpet. Danas pričamo uglavnom o vodenim sportovima, točnije vaterpolo i jedrenje. Naš prvi gost u studiju bit će predsjednik vaterpolo kluba Jadran, Albert Pavlović. U našem studiju je Albert Pavlović, srdačan pozdrav, predsjednik Jadrana, sve čestitke na ulasku u B skupinu Lige prvaka vaterpolske. Dobrodošli u studiju i naravno drago nam je da možemo pričati ovako veselim, radosnim sportskim temama. Hvala vam lipa što ste me pozvali i evo pozdravljam sve gledatelje. Rekli smo Jadran u Ligi prvaka, B skupina sa izuzetno jakim europskim momčadima. Baš u srijedu 17. ovog mjeseca, prva utakmica u Mađarskoj, započinje taj rulet, 7 utakmica kući, 7 gostima i prvi ciljevi su zacrtani biti u vaterpolskoj eliti kad govorimo o Europi. Je, isto, upravo tako kako kažete, sve skupa to se dosta brzo odigralo. Mi smo u prošlu srijedu igrali sa Herceg-Novi, ne bili izborili tu nastup u Ligi prvaka. Evo već je momčad danas krenila na put prema Szolnoku. To je mjesto 120 km u Budimpešte i prvu utakmicu igramo sa Mađarima koji su objektivno favoriti i jedna ekipa koja je jedna od najboljih danas u Europi. U svakom slučaju za Jadran je to velika stvar da smo se našli među tim najboljima i jedno iskustvo koje će nam dobro doći za naredne neke godine i sezone koje su ispred nas. Momčad je dobra, momčad je dobro trenirala, momčad je spremna. Imamo problema tu sa bazenom u Splitu. Nažalost, mislim, radi se super stvar. Energetska obnova poljuda je nešto što će dugotrajno puno značiti za grad Split i za sve korisnike toga bazena. Međutim, nažalost, ti radovi evo nisu u nekoj dinamici koja nama sportašima odgovara i toplo se nadam da će to prije završiti kako bi mogli se vratiti treningu jer smo sad prisiljeni osim što igramo vanka, ne možemo doma i još je veći problem sa održanjem tih treninga i forme. Jer momčad ili mora ići za Makarsku, za Zadar, Šibenik, u Kaštela, snalazi se, a nije to. Jel? Tako da kad se tome pridoda i putovanje sve skupa, to nam malo sada kvari to veselje, ali evo, imamo iskustva kao Jadran s tim, tako da bit će to dobro. Da, na koncu i brinu i ostali plivački, ronilački, vaterpolski klubovi tako se snalaze. Dakle, Jadran Herceg-Novi, pobjeda u Splitu 11-9, zatim tamo 6-6, treće kolo kvalifikacije, ulazak u B skupinu Lige prvaka, dosta jaki klubovi, između tih jakih klubova u B skupini su i Jug i Mladost. Je, istina. Skupina je, mislim, 16 ekipa koji se natječu u Ligi prvaka, to su sve vrhunske ekipe. Nama je ždrijeb, još i prije utakmice s Herceg-Novom smo znali da idemo u tu grupu. To je grupa u kojoj je jedan aktuelni prvak Europe, znači Olimpijakos, tu je zatim Szolnok, zatim Jug i Mladost. Tu su još osim nas Hanover kao domaćin Final Eight-a. Samim tim Hanover će automatski biti, prolazi dalje, jel da se tako izrazim. Zatim tu još Spandau i Sport Management, znači iz Verone, odnosno igraju u Milanu. S njima smo lani igrali u kvalifikacijama za Len Cup, igrali smo neriješeno, tako da to je jedna momčad s kojom ćemo mi definitivno se boriti, isto kao što su i Hanover i Spandau s kojima ćemo
biti kompetitivni i dobro se igrati. Ja? Al pari. Znači, četiri svake skupine idu u Final Eight koji je u lipnju sljedeće godine. Da. Domaćin je Hanover, kao što smo već rekli. Ivan Asić, koliko je već godina tu se dobro ustalio kao trener i ispekao je sjajan zanat u Rijeci. Da, Primorje imalo dobro sponsor. Mi smo, evo, ja sam predsjednik vaterpolista, evo, ističe druga godina. Kad smo došli u klub, da se tako izrazim, zajedno sa svojim kolegama, prijateljima, Bezmalinovićem, Ježinom, Drnasinom i svim ostalim jadranašima koji sačinjavaju tu upravu, jedna je bio cilj šta više naći klub dignuti i vratiti na neke dane slave na koji smo mi navikli kad smo bili igrali za taj klub. To je jedan proces koji traje i mislim da smo dosta toga napravili u dvije godine i sama činjenica da smo evo nakon dvije godine što smo tu već došli da igram u Ligi prvaka, što nije niti jedna ekipa iz Splita zadnjih 20 godina, je velika stvar i govori sama za sebe. Cilj nam je da šta više imamo naših igrača, znači ne samo jadranaša, znači igrača iz Splita i bilo da su to igrači ili treneri, funkcioneri, tako da je prvo da se dolaskom nas, eto, vratio se Mile Smodla kao klub koji je bio prvu godinu trener prve momčadi, on je sad šef svih mlađih kategorija i veliku pažnju poklanjamo upravo radu sa mlađima jer jedan klub bez mladih ne može imati budućnost. Tako da ove godine su na naši kadeti bili prvaci Hrvatske i očekujemo tu u narednih godina da se ta ekipa razvija i da ti mladi sutra budu nosioci i okosnica naše ekipe prve momčadi. Također smo tili i pokušavamo, vratili smo Šetku i tako sve neke jadranaše da oni budu nosioci te naše ekipe. A u to se uklapa i Ivan Asić kao jadranaš, trener sa velikim iskustvom. Vodio je Primorje, bio u ne znam, tri ili četiri finala Lige prvaka. Naš prijatelj, naš jadranaš. Tako da evo u tom smjeru mi gradimo našu momčad. Tako je, jedno predstavljanje bilo prije dvije godine, jaka uprava, Drnasin, Bezmalinović, Ratko Rudić u tom sportskom segmentu. Je li dobro za splitski vaterpolo ili za Jadran čak što je Drnasin baš prije nekoliko dana postao predsjednik Hrvatskog vaterpolskog saveza? Zbog čega je to dobro za splitski vaterpolo? Pa to je dobro za vaterpolo. Znači Mladen Drnasin je osim se u mladosti bavio sa vaterpolom, jedan cijenjen i ugledni poduzetnik. On je tu zajedno od prvog dana u tom projektu Jadrana kojeg smo mi zamislili. Međutim, Mladen je već mislim 14 godina aktivan u radu Hrvatskog vaterpolo saveza i više manje je prošao sve te razvojne pozicije u savezu i ovo što je danas se dogodilo je jedan normalni slijed rada HVS-a, a činjenica da je HVS jedan, možda ja ću biti slobodan reći, najbolje organiziranih saveza u Hrvatskoj, sportskih saveza, jer evo nedavno izašla knjiga 10 godina Hrvatskog vaterpola i kad se pogleda sve te medalje i šta je Hrvatski vaterpolo učinio za našu državu je velika stvar. Mladen Drnasin je neka normalna normalno nasljeđe toga rada i toga kontinuiteta, a to što je on i član uprave Jadran, odnosno dopredsjednik vaterpolo kluba Jadran, je sam video prilog eto, i Jadranu. Međutim, ko poznaje Mladen je prije svega će biti predsjednik svih vaterpolista i tu isto kao što je i Predrag Sloboda bio prije, a bio je vezan za Primorje i tako dalje. Znači, mislim da je to jedna vrlo dobra stvar za Hrvatski vaterpolo, samim tim i za Jadran. Evo pa imamo sada odlične vijesti prije dva dana, subotu, nedjelju kad je već bilo predstavljanje i u Amsterdamu, bili su tamo uz Mladena, su još bili Bukić i ostala ekipa, gdje su postigli to da Jadran, odnosno
Split bude domaćin 22. godine jeli, na Evropskom prvenstvu, što je super stvar. Slažem se s tim. Ono što je isto meni jako zanimljivo, a to je Jadran uskoro slavi 100 godina svog postojanja. Se pripremate ubrzano ili to polako teče? Kao što smo ušli u Ligu prvaka, nenadajući se, bili smo iskoristili smo tu šansu koja se otvorila ove godine sa nekim ždrijebom koji nam je bio na neki način naklonjen, jer kad smo izvukli Jadran Herceg-Novi, znali smo da imamo veliku šansu za ući. Jadran Herceg-Novi je odlična ekipa, ali smo tu podjednaki, tako je bilo, uspjeli smo. Tako i to vrijeme trče, evo ja sam već više od 2 godine predsjednik i neke stvari zacrtaš pa misliš imaš vremena, ali to jednostavno puno ide nekim bržim tempom. 100 godina je začas i mi smo u klubu organizirani da postoji znači sportsko društvo Jadran kojeg sanšinjavaju osim nas vaterpolista i plivači i brodari. I ta proslava 100-godišnjice kluba će se, znači, će biti pod vodstvom sportskog društva kojem predsjednik naš Srđan Kovačić. I ovih dana počinjemo sa nekim razgovorima oko te pripreme, jer to začas prođe 100 godina, jedan lipi period i to treba dostojno proslaviti, to se neće slaviti jedan dan. Slavit će se znači, kroz cijelu godinu gdje ćemo smisliti neki program i događanja i utakmice i tako dalje. Sigurno da ovi naši rezultati vaterpolista, nadam se sutra i plivača, idu u prilog toj proslavi i željena je da klub za 100 godina bude na još boljem nivou nego što je sada i dajemo sve od sebe, znači s obzirom na uvjete, mogućnosti, jer svjedoci smo u splitskom sportu, kao volimo svi reći, Split je najsportski grad na svijetu, a puno bi to trebalo i moglo biti bolje. Ja? Albert Pavlović, predsjednik vaterpolo kluba Jadran, bio je gost u našem studiju u emisiji Dišpet. Hvala lijepo, puno sportskog uspjeha i dobra organizacija u pripremi 100 godina proslave Jadrana. Još jednom hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala vama, bilo mi je iznimno drago biti tu. Pozdravljam sve gledatelje i evo vidimo se uskoro. Tako je, na bazenu Jadran igra Ligu prvaka. Hvala još jednom Pavloviću, a mi uz kratak odmor u našu fotelju sjedamo Damira Skelina. Tema je naravno nikad brojnija, Viška regata. Kao što smo i rekli u emisiji Dišpet ovoga utorka, gost je Damir Skelin, član organizacijskog odbora 74. Viške regate Krstaša, koja je opet bila i uspješna i dobro okončana uz rekordan broj prijavljenih brodova, čak 172. Damir, je srećan pozdrav, dobar dan, dobrodošli u studiju. Dobar dan tebi, dobar dan vašim slušateljima. Evo već 20 godina Labud... Gledateljima. Već 20 godina Labud ima tu sreću, najprije Mrduja, pa onda Viška regata, Damir Skelin ima svoje prste u tome. 172 broda na startu strpljivo su čekala 9 sati, međutim zbog vjetra ovog vikenda petak krenilo se iz zalivke i to oko 11. Međutim sve je dobro prošlo i imali smo odličnih 3 dana na moru. Tako je. Zbog nevjetrice. Nevjetrice. Stat je pomaknut u uvalu Livka s južne strane Šolte. Srećom, sve se odvijalo dalje kako treba, tako da su praktično svi brodovi prijavljeni, osim njih 7-8 kojima je bilo važnije se što prije zavezati na kraju uvati mjesto za zabavu. Dakle, ja mislim 155 ili 156 jedrica je u regatnom vremenu ušlo u cilj u Visu. Sam Vis i ono što on nudio u tom vikendu, kojeg mi kažemo vikend koji zaključuje litor na Jadranu, o tome čak i ne treba puno pričati, o tome su ispričane i priče, a malo što od toga je bajka, sve je stvarno, doista, to je jedan posebni užitak i vjerujemo da koliko god Labud i jaka organizacija ove regate i tradicija doprinose da je oboren i rekord po broju prijava, mislim da jednako možemo zaslužiti i mistu Visu i cijelom otoku Visu, znači mislim na sva ostala mista, jer doista su oni izuzetni domaćini i gostoprimstvo koje osjećate
tom vikendu doista je iznimno i svi čak i u toj nevjetrici nađu puno drugih razloga da kažu baš mi je drago što sam došao na Višku. 172 broda, rekli smo, nikad više. Što je razlog tomu? Pa, dobro ljeto bilo. Bilo je dobro ljeto. Prognoza je bila dobra. Nije se očekivalo da će ovako baš vitar kalat, ali je bila stabilna prognoza. Mi inače ograničavamo, kad su vremenski uvjeti malo zahtjevniji, ograničavamo negdje na 150 brodova. Radi prihvata luke Visa i toga što u luci može biti problema ako ima puno brodova, a intenzivno ima puno vitra. Ovu godinu smo vidjeli da neće biti tog problema, pa smo pustili malo više, ali ovo nadmašilo sva naša očekivanja. Evo, uboren taj rekord po broju prijava, ali zato nije na moru po brzini. Ne možete sve. U Skelinoj eri i kad je bio zadužen za organizaciju Mrdurske regate, bio je također rekord 327 brodova jedne godine. Ja sam zadnju Mrdu sam radio, to je bila 80, a ja mislim da to bilo 78, 79, pa je palo na 312, ali smo stabilno uhvatili tih zadnjih godina taj broj od 300, evo koja je sad 87, znači već 7 godina ne radim Mrdu, ali zato da je ovo mi je 10. jubilej na Višku, znači da se godina radi Višku. Transfer iz istog kluba u isti klub. Krstaš Molo Longo Tuta Trieste, skiper i vlasnik broda Rajko Kujundžić iz kostrenskog kluba Galeb, prvi je proedrio ciljnu ravninu druge etape koja se jedena na ruti Vis-Split. Znači, podsjetimo Split-Vis, odnosno Šolta ovog puta Vis petak, subota slobodan dan i regatanje u Portu i onda nedjelja nazad put Splita. Dakle, kostrenski klub Galeb, to je treći put zaredom da su najbrži. Najbrži. Međutim, i tu je razlika, imamo najbrži i ova druga stvar, to je pobjednik zapravo, 74. Viške regate, nije najbrži brod. Da. Za razliku od Mrduja, evo pričamo Mrduja, Viška, Mrduja, to su dvije najveće regate po broju prijava na hrvatskoj strani Jadrana već godinama, mogu reći desetljećima. Razlika od Mrduje i Viške što je Mrduja čisti open, i onda i kažemo festival jedrenja i tako dalje. Viška ima i taj ORC raspis, to je stvarno sportsko regatno jedrenje i da bi i dalje se promovirao taj koncept, naravno već ima to godina da je odlučeno da pobjednik po ORC-u je u stvari ukupni pobjednik Viške regate. Naravno, mediji uvijek vole brzinu, pa uvijek u prvi plan stavljaju najbrži brod i to je u redu. Lipo je kad imamo dva pobjednika, samo jednu regatu. Fantastično. Kako je bilo u subotu? Tamo je Tonči Antunović sa Full Pelton dominirao. I kako su, što se sve događalo, osim što ste sporo pušili cigare? Pa, subota je bio prekrasan dan, to moram reći. Bilo je nešto vitra u Portu. Inače, u Portu uvijek ima nekog vitra, pogotovo u Uru kad se daje ova regata u trokut. I baš je bilo ugodno za gledat. I to je prednost tog viškog porta, jedinstvenost mogu reći, što s bilo koje pozicije na koje se nalazi, bio to kut, luka ili sama riva ili tamo pod grobljem, vi u principu vidite cijeli tijek regate i vrlo je zanimljivo. To je izuzetna prilika za doživiti regatno jedrenje na takav način da vidite cijeli kurs i sve aktivnosti koje posade rade, a to je stvarno impresivno. Brod na kojem se ja bio jedrica, koja se ja jedrija, malo je bila sporija, pa smo se vezali na plutači, ali ta plutača je bila toliko blizu regatnog polja da je, recimo, pogledat regatu s te pozicije bio savršenstvo. Tako da, sve ima sve prednosti mali. Tradicija koja labud stvarno se ne da, dugo to traje. Kako je nam naš Toni, s obzirom da je imao operaciju i kako on doživio to? Dobro, Toni, nije to bilo ništa pretjerano zahtjevno, nego se malo zaigra na Viškoj, pa je malo skočila fibra, pa sad se mora malo smiriti i dobro da se smiri, čeka njega još puno Viških, a i vjerojatno i Mrduja, ali dobro, sad je već ono lagano u pogonu. Labud je klub od tradicije, puno ljudi stalno aktivno sudjeluje u organizaciji svih regata, pa i onih u olimpijskim klasama, ne samo ove dvi plus Komiža i Labud klasi koji su, možemo reći, za krstaše, i taj kontinuitet nekako, to vam postane nakon nekog vremena i obaveza, a uđe vam u krv. A osim toga, u Labuda je puno svita, što mogu slobodno reći,
da je to klub od, ono, da su oni od kolina, to je da su njihovi preci osnivali taj klub. Ja tu sreću nemam, ali evo sa 10 godina s Marijom Stipinovićem i Žarko Deškovićem na organizaciji Mrduje, pa 10 godina sad sa Rudolfom Širolom i Mlikotom na organizaciji Viške, evo, tako se ja neko svoje osobno kolino zgradio i na isti način mi labud i regate teču u venama. Postali ste rođaci. Do kraja razumijem tu strast koja tira da u principu se to održava na nekoj razini koja je u stvari ona koja je nužna, a i mora se, jer je to ipak tradicija koja, evo, neće proći par godina još i doćemo do 100 godina, 90 smo prošli, 95. ja mislim iduću godinu, a 100 godina za malo labuda. Živi i zdravi bili. Vi se pokazao kao sjajan domaćin. Dobro su prepoznali zašto to baš tu treba. To je sjajno. Sjajno vam je kad vi po Visu šetate, pa vas ljudi ono zaustavljaju, pitkaju valjda, ili kroz medij, ili kako već shvate da imate veze s tom organizacijom regate, onda dobronamjerno dile onako lipe, tople i savjete, žele da to bude još bolje. Pitaju bi mogli to dva puta godišnje, ali vidi se da stvarno s jednom strašću i dočekaju regatu i isprate s nekom blagom tugom, jer na neki način nakon toga završava, ono, formalno stvarno završava li to u Visu, ali je izuzetna ugoda biti. I čak ako niste u regati, ako dođete trajektom, i promuvate se taj vikend, imate šta za doživiti i ponesete sa sobom lipe uspomene. Naš razgovor došao je kraju, vidio sam, Damire, da si donio tu crvenu majicu i ja sad ne znam li to ako se oznoješ da se presvučeš. Mislim da ćeš me pitati zašto nosim prošlogodišnju Višku. Sve smo ovogodišnje prodali. A onda ima novu jednu koju nosim ka medu okolo za pokazati kako je izgledala. A osim toga ti ja sam vidio, hoćeš postavljati dobra pitanja, dobra si pitanja postavlja. I sad samo pitanje da ja pogodija broj. A kameru ćeš pokazati. Evo, ako sam pogodija broj, tvoja je, to u redu? Pa meni to uopće nije teško. Pogodi broj, vrlo malo materijala ide u moju broj. A stvarno, evo, ostalo je nešto ovih ogromnih. To je nevjerojatno, prvi put ostalo ogromnih. Popisao je za labu. Hvala, Damire. Hvala i puno uspjeha, naravno, u svakoj sljedećoj organizaciji. Vjerujem da kao pravi sportaš voliš i nogomet, pa ćemo mi najaviti prvo izdanje Grand Kupa koje je proteklo u odličnoj atmosferi. Natjecanje za male nogometaše organizirali su NK Union i NK Primorac i to je natjecanje ispunilo sve očekivanja, a pogledajmo zašto je ispunilo sve očekivanja u prilogu koji slijedi. Grand Kup 2018. ostaće u sjećanjima većine malih nogometašića koji su imali priliku nastupiti na ovom turniru, natjecati se, zabijati golove i upoznati nove prijatelje. Bilo mi je zabavno, zabavio sam se, igrali smo se, smijali smo se, zabavljali smo se, ne znam više. Kako je tvoja ekipa prošla? Pa igrali smo protiv teških ekipa, pobjeđivali smo i na kraju smo zadnje dvije utakmice na nesreće izgubili. I trebali bi malo se više dodavati i vraćati. Vidimo, ti si golman, nije ti lako? Nije mi, nikako. Šta je najteže kad si golman? Kad se bacamo i kad izbijamo, pošto ne vježbamo baš izbijanje, nego bacamo se više, većinom. Natjecao sam se godište 2008, bilo je super, ali osvojili smo drugo mjesto. Sad čekate medalje? Da. Čekamo medalje i vidit ćemo ko je bio najbolji strelac i igrač. Je bilo teško, 4 dana se zapravo igra? Pa bilo je teško i po kiši i po suncu, ali opet borili smo se. Koja ti je najdraža utakmica i najdraža uspomena s ovog turnira? Najdraža mi je polufinale kad smo dobili na penalima i otišli u finale. I osigurali drugo mjesto. Organizacijski trud Stobričkog Primorca i Uniona ispod strane i tekako se isplatio, jer gotovo da nema onoga tko nije uživao u 4 natjecateljska dana i tko nije otišao kući prepun dojmova i lijepih sjećanja. Stoga ni ne čude pozitivni komentari. Stvarno svake pohvale organizatorima, posebno direktoru Luki Čeliću turnira, Domagoj Bojčiću, naravno mojoj dragoj braći Vučko koji su zbilja pobrinili se da ovaj turnir bude na jednom zavidnom nivou.
ono koliko sam ja vidio, zbilja je sve organizirano bilo na, na prilično jedan dobar način i vjerujem da će sve ekipe koje su ove godine nastupale doći i sljedeće. I naravno, vidjeli smo puno lijepog nogometa, puno mnogo mladih igrača, talenata koji ja vjerujem da će u budućnosti biti nosioci hrvatskog nogometa. Evo ga, i četvrto je mjesto na ovom turniru, nagrađuje se. Pa ja mislim da je to zbilja hvale vrijedan primjer da i oni koji su ostali tu zadnjih dana natjecanja dobiju nagradu. Najvažnije od svega je da su uživali oni najmlađi, a njima uistinu nije bilo dosadno. Igrao sam za NK Solin 2010. i baš je bilo super igrati protiv drugih momčadi. Kakav je bio rezultat na kraju? Vidim da ste u finalu bili. Pa odličan. Da, pobjedili smo Union 6-3 i osvojili smo. To je najvažnije na ovim turnirima. Pa zabaviti se i igrati tako. Franko, za koju si ti ekipu igrao na ovom turniru i kako ti je bilo dok ste došli? Za Uniona i bilo je sasvim dobro. A došli smo do finala i izgubili smo onda protiv Solina. Inače, ove utakmice prije u skupini, možeš malo mi opisati kako je to bilo, s kim ste igrali? U skupini su bili dobre, a polufinale je završilo na 11 terce. Jesi tu šta obranio u utakmici na penalima? Nisam ništa, nažalost. Ali ste prošli? Gdje smo? Ali nisam ništa obranio. Bruno, evo, ti si igrao za 2010. Solina, a tako je u finalu? Dobili smo 6-1. 6-3. Kako je bila ta utakmica? Malo mi je u finalu priča. Pa, teško. Šta je tu bilo teško? Igrač. Sudeći po broju ekipa i broju malih nogometaša koji su nastupili na turniru, jedno je sigurno, strahe za budućnost hrvatskog nogometa ne bi trebalo biti. Više se pratili one male 2010. 2011. To me je posebno interesantno. Naravno, zato što je moj sin član, naravno, NK Uniona, tako da sam zbilja sa zanimanjem pratio i čak nekoliko utakmica gdje on nije igrao, uspio sam pogledati i mogu reći da se zbilja ima fenomenalne djece s koji imaju nevjerojatne talente koje je potrebno naravno razvijati. Međutim, sad već u ovom dobu zbilja navješćuju ono što svi mi željko očekujemo, a to je da će hrvatski nogomet imati budućnost. I sami organizatori izuzetno su zadovoljni premijernim izdanjem Grand Kupa. Luka, evo prvo izdanje Grand Kupa, kako to možemo ocijeniti? Pa ja sam prezadovoljan obzirom da je prva godina, da mislim da je sve ispalo super. 70-ak ekipa, preko 1000 djece, bez ikakvog incidenta. Mislim da malo nas je vrijeme zezalo, tako da uspjeli smo sve u rokovima odraditi. Svi su zadovoljni i ja sam prezadovoljan. Kako je povratna informacija roditelja, natjecatelja koji su najvažniji, trenera drugih klubova? Pa svi su jako pozitivni i zadovoljni. Mene veseli kad jedan klub tipa Čelik dođu, treneri kažu da nikad ni nije bilo bolje, ni lipše, nisu primljeni, tako da mislim da su svi zadovoljni. I kako to obično u sportu biva, kada završi jedno natjecanje ili utakmica, priprema za sljedeće već počinje. U tom ritmu, s motom brže, više, jače nastavljaju organizatori Grand Kupa. Vjerojatno s krajem turnira počinje priprema za idući, što možemo tu najaviti? Još bolje, još jače sigurno i kvalitetnije ekipe, veći broj ako Bog da i kategorija i svega, tako da mislim da ovo će postati jedan tradicionalni turnir. Nakon ovogodišnjeg izdanja Grand Kupa jedno je sigurno, talenata u hrvatskom nogometu ne nedostaje, samo te male dragulje treba dobro i pažljivo izbrusiti. To je, dragi gledatelji, bilo sve u emisiji Dišpet. Danas mi smo opet s vama za 7 dana. Srećan pozdrav i doviđenja.